teška vremena i u tim teškim vremenima, pogotovo u zemlji kao što je naša, u kojoj država kontrolira 60% svega, teško je opstati. Teško je opstati i država koja kontrolira toliko, koja financira gotovo pa sve, može zapobjediti. I to je njeno pravo. Nažalost, umjesto da se povlači kao neko ko u stvari smeta razvoj normalnog poduzetništva i gospodarstva, država se beta sve više i više. A oni kojima država daje novce, oni moraju slušati. I ponašati se po onoj narodnoj reži konja niti gaza kaže. I to razumijem. Međutim, eto, zahvaljujući razvoj tehnologije, zahvaljujući činjenici da i ja ću naglasiti 2020, ali uskoro 2021. godina, živimo u vremenu prostoru u kojem je moguće sazivati tiskovne konferencije, ako treba i pet puta dnevno. I naravno da će onda ti mediji koji jesu u jednoj vrsti ovisnog odnosa sa vladom i sa državom, jer vremena su teška, kao što sam rekao na početku, novaca nema, nema dovoljno prihoda iz onog poslovanja, kako mi stariji znamo da su poslovali mediji, nego moraju se prispitivati novci na drugi način. Dakle, u tom smislu mediji će prenijeti ono što hoće. To se zove urednička politika. Ali evo, 20. godina 21. stoljeća je, pa i mi imamo svoju kameru, i mi imamo svoje društvene mreže, i mi imamo svoje kanale, i zato radimo tiskovne konferencije. Vama hvala što ste došli, ja ću vrlo rado sa svojim kolegama odgovoriti na vaše pitanja, međutim, primarni cilj ove tiskovne konferencije, svi ovi koji ćemo mi raditi ako treba iz dana u dan, je to da ovi ljudi koji prate nas, koji prate rad Domovinskog pokreta, koji prate mene, i to ne jedan dan, nego 30-40 godina koliko sam ja u ovom javnom prostoru, čuju i vide što mi imamo za reći i to čuju i vide integralno. Dakle, nas ne prenese i ne pogleda 500-700 tisuća ljudi, nego na desetke i stotine tisuća ljudi, pa evo, zbog tih ljudi je ova tiskovna konferencija, jer ja želim ukazati još jedan puta, bez obzira što je to prošlo ispod radara, da je na djelu trgovačka koalicija u Hrvatskoj. Je, i želim istaknuti i kazati vrlo javno da postoji i cijena te trgovačke koalicije i da bi se zadržalo 76 ruku u zraku, da bi ti ljudi, te spodobe, ti uhljebi, mi to zovemo u Slavoniji da bi guzice zaštitili vlastite povlastice i privilegije, u zadnja dva dana su se čak i razotkrili. Prvi se razotkrio gospodin Dražen Bošnjaković, to je onaj bivši ministar pravosuđa, ako se sjećate, vi ste ga ulovili u jednoj slici i jednom video iskečku gdje on razgovara s jednim od pokrivljenika u aferi Fimi medije i HDZ-a. I vidjeli ste sami kako je završilo to poslije. Naravno da je ujeo u magare, ništa nije bilo. Dakle, gospodin je bio u emisiji Otvoren. I u toj emisiji, na dan obilježavanja vojne okupacije Vukovara, je radio na eutanaziji povijesnih činjenica. Stalo je mahao sredstvima, kao da je bio ministar gospodarstva ili financija, ne ministar pravosuđa, jer cijela priča se svodi na to da neke stvari nisu razriješene. Možemo bježati od toga, možemo zabijati glave u pjesak kao nojevi, možemo govoriti o čemu god hoćemo, možemo govoriti o budućnosti, da pače, ja želim govoriti o budućnosti. Ali ne možemo to raditi ako radimo na rastrojbanim temeljima i ako neke stvari nismo raščistili. Dakle, baba šumom, deda drugom, svi govore o činjenici da to nije završeno, da to nije proces koji je okončan i da u tom procesu jako puno odgovornosti snose sve vlade, državno odvjetništvo i sve institucije koje bi se trebale baviti činjenicom da je na Hrvatsku i na Vukovar, pazi ovo, mi moramo i to govoriti u 2020. godini, izvršena agresija. On je stalno govorio o 1,4 milijarde kuna i iznio je jednu stvar, citirat ću ga, napisao sam si, kaže čovjek ovako, koliko god stavili uložili u Vukovar, to nije dovoljno nikada da popravi sve ono što se dogodilo. Treba to popraviti, jel? Uvijek će emocije kod ljudi biti iznimno jake, ali život mora ići dalje i zapravo ljudi na temeljima tolerancije, na temeljima vladavine prava, mislim da trebaju gledati u budućnost, a budućnost je upravo ovo što je predviđeno programom. Dakle, budućnost je to, jel? Znači to je važno, 1,4 milijarde kuna i ja se dapače i slažem s ovim dijelom. Međutim,
ne raščisti prošlost, to je gospodin Bošnjaković ne spominje, nego kaže nadalje ova silna ulaganja i u komunalnu infrastrukturu, i u infrastrukturu vezano za željeznice, za ceste. Željeznice i ceste su potrebe Slavoncima, znate i sami zbog čega, da bi lakše izvozili ono najdragocijenije što imaju, to su njihova djeca i obitelji. A ključnu rečenicu izgovara na samom kraju, kaže, a te razlike trebaju s vremenom zapravo nestati. To je cilj, dakle, eutanazija povijesnih činjenica. Ja sam prošle godine nazočio sahrani 293 osobe, ne jedne, ne dvije, ne tri, ne 90, nego 293 osobe, koje su sahranjene na groblju kod mene tamo u Gračanu. Sahranjene su u najlon vrećama, nisu ih ni identificirali, mi možemo pogoditi od čega je, ne znam, umro kralj u Mezopotamiji, ali ne možemo saznati koje su te 293 osobe, i na križu je pisalo to su žrtve Drugog svjetskog rata i poraća. Te ljude je pobio Drugi svjetski rat i poraća. Ne Savez komunista, komunistička partija, ovi ili oni, ne. Pobio ih je taj koji ih je pobio. I u skladu sa izjavom gospodina Bošnjakovića, razlike koje će vremenom zapravo nestati su, idemo sačekati da krivci i ovi koji traže pravicu po prirodnoj stvari nestalo, jel? A onda ćemo naći te ljude i onda ćemo ih po uzoru na ovo kako smo napravili Gračanima staviti u najlon vreće i to će biti žrtve Domovinskog rata. I to će se dogoditi za jedno 20, 30, 50 godina. S tim se Domovinski pokret ne slaže, mi smatramo da i žrtva i krivac moraju imati ime i prezime i da u normalnoj državi to je temelj, to je osnova. A 1,4 milijarde kuna su dobrodošli trgovačku koaliciju, jer 76 ruku je bitno. 76 ruku je ključno u zraku. I činjenica da je gospođa Natalija Martinčević jučer, ona je inače zastupnica kluba, odnosno stranke koja zove Reformisti, koja je dio tog vladajućeg paketa, jučer je rekla u svom obrazlaganju zašto će podržati proračun. Dakle, obrazlagala je proračun. Je rekla da je ona 86 potrebnih ruku. I da je ona toga svjesna. I bez obzira što je Jutarnji list 8. lipnja 2020. godine potvrdio ono što je gospodin Čačić izjavio, da će sudjelovati u restart koaliciji zajedno s SDP-om, odnosno sa svim člankama koji čine tu koaliciju u formiranju nove vlade, a da ako bude osvojio to HDZ, da će onda oni, citiram, vidjeti što će napraviti. Surađivali su s Reformistima i sa SDP-om u 6. izbornoj jedinici i podržali su kandidaturu Zorana Milanovića. Dakle, evo odgovora gospodinu Plenkoviću, koji je dobro Zorana Milanovića na vlast, jedan od njegovih koalicijskih partnera, ne samo jedan, i drugi su neki među njima, međutim, naravno se to uvijek imputira meni, ali ono što je najskandaloznije je da je gospođa Martinčević rekla jučer da je bilo jasno da će HDZ morati dogovarati sa svojim što preostaje, a to je radikalna desnica. Kaže gospođa Martinčević, oni bi uvjetovali svoje, HDZ si ne bi mogao pomoći, pa eto, zajedno s našim kolegama iz HSLS-a u ovom trenutku brana dolasku radikalne desnice na pozicije na kojima se odlučuje. Radikalna desnica pred nije vam, nije SDP, ja tako mislim, jel? Radikalna ljevica, ako je postoji, znate ko bi mogao biti, radikalna desnica smo mi. Vjerojatno Most i Klub suverenista. Radikalni desničar je gospodin Davor Dretar Kreve, radikalni desničar dr. Stjepan Bartulica, radikalni desničar dr. Peter Benov, radikalna desničarka gospođa Karolina Vidović Krišto, dr. Vrkljan, naša Ružica i ja. Ja sam radikalni desničar koji je napisao pjesmu Ne dajte mi ravnicu, Milo moje, čak i sude mi. I vjerojatno, bez obzira što SOA i sve druge nadležne institucije u svojim izvješćima govore da u Hrvatskoj ne postoji uopće radikalizam, tako lakonski, tako paušalno se time razbacivati, može samo neko kome je nekakav nalogodavac, a to su uglavnom nesposobni,
pomalo i uplašeni ljudi koji ne znaju što će, pa su onda u datim kriznim situacijama i sudac i porota i tužitelj, dakle, rekao da smo mi radikalna desnica. I to niko nije imao potrebu osporiti. Naravno, osim nas. Ja imam to potrebu osporiti jer ne želim biti radikalna desnica. Dakle, niti sam ikada u svom životu bio i toga mi je dosta. Jednu riječ, ne jednu riječ, jednu interpunkcijsku sitnicu, jednu pauzu iz svega što sam ja do sada radio, mi navedite iz čega je moguće zaključiti da sam ja radikalna desnica. To što je neko takav kakav je i što ne zna, tu mu je neodgovornost. Ali da se time tako lako maše i da na kraju gospođa Lapičević veli da će oni podržati taj proračun, ali pod uvjetom naravno da se ispune određeni zahtjevi dijela Hrvatske iz kojeg ona dolazi, to je skandalozno. Vidjet ćemo koliko to se skupa košta. I pri tome moram poručiti, borila se za sveučilište Sjever, jer je dobilo najmanje novaca u raspodjeli. Pa evo, ja, koji sam za nju radikalni desničar, sam asistent sa sveučilišta Sjever. Doktorica Vesna Vučemilović je docentica od tamo. Pa kako joj ne smeta kada učimo njihove studente, njihovu djecu, nego nas sad zove radikalnim desničarima i trguje s HDZ-om, jer oni su bili spremni trgovati u istinu i sa crnim vragom da bi bili u poziciji vlasti. Dakle, to su dvije stvari koje sam htio reći zbog ovih koji nas gledaju, a naravno, sad sam spreman poslušati i vaša pitanja.